Hvaljen Bog, pozdrav svima. Kao što znate, ja sam u Neusu, u Njemačkoj. Moja je nadbiskupija Köln. I naša nadbiskupija, ali i cijela crkva u Njemačkoj, suočena je već preko 10 godina s ogromnim potresima i skandalima. Radi se, kao što znate, vjerojatno o slučajevima seksualnog zlostavljanja djece i mladih od strane svećenika i drugih dušobrižnika. Užasne stvari zbog kojih trpi cijela katolička crkva. Iako je ova problematika bila tijekom godina različito aktualna, zadnjih par mjeseci je bilo posebno gadno. Naime, u listopadu prošle godine trebalo je biti objavljeno izvješće jedne neovisne odvjetničke tvrtke iz Minhena, koja je po nalogu našega kardinala Völkija iz 2018. trebala obraditi slučajeve zlostavljanja iz razdoblja od 1975. do 2018. Ovo je pak izvješće od jednog neovisnog pravnog stručnjaka iz Kelna ocijenjeno kao metodički aljkavo, pravno, posebno izjavno pravno nepodobno, dakle za bilo kakav sudski proces neuporabivo, te sve u svemu neuspjelo. Osim toga se navodi da je ovo izvješće puno neutemeljenih i tendencioznih vrijednosnih izjava protiv navodnih odgovornih, te se otkrivaju razna imena pojedinaca bez ikakvih konkretnih dokaza. Kardinal Völki je odlučio ne dozvoliti objavu toga i takvoga izvješća, te je dao nalog za novo izvješće, ovaj put jednoj odvjetničkoj tvrtki iz Kelna. I ovdje počinje totalni urnebes. Prvo su poludili mediji, optužujući kardinala za novo zataškavanje radi zaštite samoga sebe. Posebno ga je napadao lokalni Kölner Stadtanzeiger, naslovima poput "Moćni kardinal pokušava spriječiti osvjetljavanje slučajeva zlostavljanja". Na to su se nadovezali neki teolozi, pozivajući kardinala na trenutnu ostavku. Zatim ga je napao Centralni komitet njemačkih katolika, glavna laička organizacija u Njemačkoj, govoreći da je to što on čini katastrofalno. Uslijedili su napadi drugih biskupa u Njemačkoj, izjavama poput "Neobjavljivanje je nanijelo veliku štetu crkvi". Nije tu stalo. Ubrzo se javio i gradski dekan Kelna, dakle svećenik, rekavši da kardinal uništava vjernike. Nadovezalo se onda i biskupsko vijeće, koje je kao pastoralno vijeće na razini biskupije, predbacivši kardinalu da uništava povjerenje vjernika, diskreditira proces rasvjetljavanja i skriva se iza papira. Na koncu se i oko 50 svećenika otvoreno okomilo na njega. Strašno, strašno. Tolika mržnja, toliki izljevi bijesa, toliko otrova. Naposljetku je sada, 18. ožujka, objavljeno to drugo izvješće, koje je naravno kardinala posve rasteretilo bilo kakve odgovornosti i zataškavanja. Ne brinite, nitko se nije ispričao. Našli su odmah nove argumente. Ipak, samo izvješće donosi užasne činjenice. Obrađeno je 246 slučajeva zlostavljanja, utvrđena su 202 okrivljena i 314 žrtava. U 24 slučaja postoji direktna odgovornost crkvenih glava sa sigurno utvrđenom krivnjom radi nerasvjetljivanja, neprijavljivanja, nebrige za žrtve, nesankcioniranja počinitelja ili nesprečavanja ponovnih prijestupa. Radi se o bivšim i sadašnjim biskupima i visokim crkvenim dužnosnicima. Odmah nakon iščitavanja izvješća, kardinal je razriješio aktivne dužnosti jednoga pomoćnog biskupa i nadbiskupskog oficijala. Nakon par dana objavljeni su i sljedeći konkretni koraci.
podizanje razine poznavanja propisa i odgovornosti kod svih dužnosnika, obvezno metodično vođenje slučajeva, osnivanje posebnih komisija s nepristranim stručnjacima, te puno veća briga za pogođene. Treba naglasiti da ni jedan od ovih 24 slučaja gdje su zatajili crkveni velikodostojnici nije kazneno gonjivo. Radi se najviše o nepoznavanju propisa, krivim procjenama, sistemskim propustima, nesigurnosti, kukavičluku te bojazni za ugled crkve. Radi se i o moralnom zakazivanju i grijesima. Ali ovo nam govori da vrag ne spava. Uvijek postoji Juda koji izdaje Gospodina Krista i nema veće boli i sramote od toga da je počinitelj svećenik. Bdijte zato i molite za svoje pastire. Pozovite ih na ručak i pitajte kako su. Ako čine sranja, opomenite ih i molite dvostruko. Ne zataškavajte zlo, mislite na žrtvu. Nitko nije pao s neba, osim Gospodina Krista. Ali i zadržite, dragi, dobru vjeru. Crkva je sveta, ne radi ljudi, nego jer je posvećuje Gospodin Isus. Uvijek postoji Juda. Bog zna koliko je naših hrvatskih svećenika skrenulo. Možda čak i u ovakve odvratnosti, ne daj Bože, ali vrlo vjerojatno u neke poroke koje prešućujemo, zanemarujemo. Ljubite svoje pastire, bdijte nad njima, molite naravno posebno i za žrtve. Baš Don Hrvoje.